Hrvatska ženska rukometna reprezentacija vrlo brzo opet će u arenu. Ono, sportski kazano, ali sa nekim novim licima i ne samo u igračkom smislu, nego i u stožernom, stručnom dijelu. O tome ćemo u sljedećih nekoliko minuta. Kad govorimo o ženskoj rukometnoj reprezentaciji, moramo kazati, naglasiti da u sportu nedjeljom dajemo važno ženskom rukometu. Iako, naravno, taj muški je podigao davno, davno već ljestvicu jako visoko. I sad, nadamo se, pod novim izbornikom će ta ljestvica, ajde kažemo to tako, biti približena jedna drugoj. Nenad Šoštarić naš je gost u ovom rukometnom razgovoru, a tema je, postali ste izbornik i ajmo krenuti od te činjenice da ste nekako negdje rekli, ma razmišljao sam, iako se za reprezentaciju ne razmišlja, ali ste razmišljali ste oko toga da li uzeti ili ne uzeti tu funkciju iz nekoliko razloga, tako? Pa, osnovna stvar su moje obaveze. To je jedna stvar, kad mišljam, ovo što sam rekao točno, o reprezentaciji se ne razmišlja. Tu se radi srcima, radi se razumom i to je bio moje obaveze i čisto i u klubu i varijanta da sam predavač IHF-a i da imam nekakve obiteljske stvari koje trebamo rješavati su me malo potakle, ali u razgovoru i sa ljudima i prije svega sa Snježom Petikom s kojim ću usko surađivati, koji će mi biti prvi suradnik, odlučili smo da uđemo u tu priču i da ta priča, nadamo se da će imati happy end, u nekakvom happy end u ovom trenutku bio bi kvalifikacije za Europsko prvenstvo u Francuskoj. Kad govorimo o prvim akcijama, Snježana Petika asistent, puno će biti, puno je u stvari otkaza u našoj reprezentaciji, što objektivni, što neobjektivni, nešto ćemo o tome u nastavku, ali ono što ste rekli, kreću kvalifikacije u tjednu koji nam je ispred nas, kvalifikacije za Europsko prvenstvo, skupina, pa možemo reći, dosta zeznuta, Norveška, Švicarska i Ukrajina. U tom prvom tjednu ćemo igrati sa Švicarkama doma u Sutinskim Vrelima, u srijedu, pa onda nedjelja dolazi, idemo u Ukrajinu. Znači, Norvežanke koje su top klasa ostaju za nešto kasnije. Što može s vašeg rakursa, iskusnog rakursa, ova reprezentacija koja je dosta, dosta pomlađena, pa da ne kažem oslabljena? Pa, reprezentacija je oslabljena i tu ne trebamo se skrivati, jer reprezentacija koja igra bez Andreja Penezić, vrhunskog igrača, ili Jelene Grubišić, je oslabljena reprezentacija i tu nema skrivanja. Međutim, to je nešto čemu se mi moramo sudarati, to će biti, budućnost nam je takva. Jednostavno moramo obratiti pažnju na ove koje jesu ovdje, na ove koje će dalje biti na tom putu i koje će u dresu hrvatske reprezentacije davati sve od sebe da bi mi ostvarili što bolje rezultate. Grupa je jako zeznuta. Za one koji manje poznaju ženski rukomet, Ukrajina igrala kvalifikacije play-off za svjetsko prvenstvo u Njemačkoj i u dvije utakmice izgubila samo dva razlike od Španjolske. Igrali su nerešeno u Ukrajinu i izgubili su dva razlike u Španjolskoj. To je ekipa vrlo iskusnih igračica u kojih desetak njih igra već dugo vremena vani. Ne igraju u Ukrajini, igraju i po jakim ligama tipa Rumunjske, tipa Mađarske. Igraju isto tako i neke u Turskoj dosta dugo vremena. Velim, reprezentacija koja ima iskustva i znanja i to jako, jako puno. Međutim, ja bih krenuo od prvog koraka. Prvi korak je Švicarska. Švicarska za koju... Nekako tu Švicarsku, to sam htio kazati, kad se apostrofira kao ono, aha, Švicarska, pa ćemo mi negdje gledamo već tamo daleko prema Norveškoj. Ma ne, mislim, moja vizija i sporta. Medijski. Da, medijski. Ma mislim, moja vizija i sporta i života uvijek ista, idemo step by step. I ovaj prvi korak, Švicarska nije uopće bezazlena, da se razumijemo. Danas svi ulažu, danas svi rade, danas svi treniraju. Švicarska je 4 godine pod danskim trenerom Homrisom izgradila jedan totalno novi stil igre. Stil igre pun brzine, puno agresivne obrane, igraju duboku zonsku formaciju, što nije baš često u ženskim reprezentacijama. Znači, to je prva priča. Druga priča je da oni strašno puno ulažu u taj. Primjerice, vrlo jednostavno, Švicarski savez ima Handball TV. Znači, sve njihove utakmice, i muške i ženske, prenose se na tom Handball TV internetskoj televiziji i nakon toga možete i downloadirati normalno i gledati bez ikakvih problema. Mi govorimo o jednoj Švicarskoj koja je rukometno u ženskom pogledu nije ništa specijalno. Znači, igrački u reprezentaciji koji igra protiv nas imaju 4 igračice koji igraju u Bundesligi. Kako ćemo mi onda to pobijediti? Bićemo bolji. Bićemo bolji i vrlo jednostavno. Mi protiv njih ćemo u startu krenuti sa 6-0 obranu, zato što švicarska reprezentacija je reprezentacija koja antropometrijski
ajmo reći, sliča nama ili čak malo niže, oni su, najviši glas im je Sibil Scherer koji je 1,80 m. Sve to negdje 1,75 m i tako. Znači, dobrom obranom da se ih iskontrirati, da se ih iskontrira, da mi imamo tip igrača koji može to istrčati. Naš veći problem će biti što imamo 3 treninga do prve utakmice. Znači, i tu moramo uključiti i gledanje videa da malo se upoznaju sa švicarskom reprezentacijom. I s druge strane imat ćemo opet samo 3 treninga do one sljedeće sa Ukrajinom. Ko je ta Norveška? Ma, ja mislim, znate šta... Ja ne priznam nikom da je bolje dok ne pobjede na igralištu. Prema tome, mi, ajmo ovako, možda to nije dobro za komparirati, međutim, prošle sezone je neko uopće mislio da Lokomotiva može doći, tu je došla u Europu. Prema tome, išli smo jedno vođeni, smo bili srcem i bili smo vođeni uvjerenjem u to da radimo korektno, da vjerujemo ono što radimo i da svako koji je bolje od nas stisnućemo u ruku, ali nećemo priznati nikome dok utakmica se ne završi. Norveška spada, gdje bi je stavili? Je li u top 5, je li u top 8, u šta bi je stavili? U kojem smislu? Na svjetskoj razini. Ma, na svjetskoj razini Norveška je u top 3-4, garantirano. Sada, izborniče, kad smo izanalizirali Švicarsku i Ukrajinu, logika stvari, nekako smo se, ovo što smo rekli nekoliko puta, Norvešku stavili sa strane jer je zaista ono svjetski prvak, sve jasno. Prve dvije reprezentacije idu na Europsko prvenstvo iz naše skupine. Možemo li? Želje sigurno ima. Ima li unutrašnje energije u ovoj reprezentaciji koju ste izabrali? Jer svi mi zaljubljenici u rukomet pomalo onako čekamo to veliko natjecanje. Fali nam veliko natjecanje sa ženskom rukometom reprezentacijom. Ja sam siguran da energije ima. To su mlade cure koje se treba dokazivati, koje se bore za svoje mjesto pod suncem. Sve su one igrale nekakva takmičenja sa omladinskim reprezentacijama, kadetskim reprezentacijama, međutim igrati u seniorskoj je nešto druga priča, ne na veli, puno drugačija priča. I meni je prije par tjedana je vaš kolega, jedan od sportskih novosti, napisao o nastupima naših košarkaša i potencirao jako bitnu stvar. Ukoliko se igrajući za reprezentaciju postavi samo kao tvrdi profesionalac, onda nema teorije da uspiješ. Tu mora biti srce uključeno. Znači, tu mora biti maksimalno srce uključeno do daska, ja vjerujem da ovi koje smo mi izabrali, da to zaista imaju. I mislim da, vjerujem i želim da uspijemo normalno, da svi mi želimo i koji smo uključeni direktno u taj ženski rukomet. Da će biti lagano, neće, nemamo se zavaravati, da je ovaj trnovi put je... Europsko prvenstvo će igrati se u Francuskoj. Našu reprezentaciju čine sukus igračica koji igraju u stranim klubovima. Rekli smo, nemamo Andreje Penazić, nemamo Jelenu Grubišić, nemamo neke igračice koje su do sad nosile reprezentaciju. Imamo dosta igračica iz našeg bazena Lokomotive i Podravke, ali izborniče, možemo li, spomenuli smo košarku malo prije, paralelu između jedne i druge reprezentacije. Dosta smo najavljivali, znali smo najavljivati, možda je to evo, ova zadnja akcija pod paskom Gorana Mrđena, možda je baš to sad prilika ili prije toga akcija. Uvijek se desi kad je onako stani pani, mi čučnemo. To je nešto sam ja govorio svojim curama u klubu, sam rekao jučer. Da igramo svjetsko prvenstvo u prijateljskim utakmicama, Hrvatska prvak svijeta. Tu nas niko ne može dobiti, jer kad igramo crčeno, mi pobjeđujemo sve. Ne možeš igrati u reprezentaciji ukoliko nisi sposoban za psihičko opterećenje. To je tako što ne možeš igrati ni u Dinamu, ni u Hajduku, ni u Rijeci, ukoliko nisi, ili u Osijeku, ukoliko nisi sposoban izdržati opterećenje koje nosi derbi utakmice. Vrlo jednostavno. Tako je i u reprezentaciji. Kad pogledamo naše susjede, možda ne bi trebali prestati se u stvari ugledati na susjede, na druge i tako dalje, ali kad je već takva prilika, a sport nam nekako diše na ozbiljnim škrgama, pogledamo Sloveniju šta je napravila, vidimo i kroz nogomet, vidimo i sad kroz košarku. Kad vidimo u Srbiji kako se radi, kad vidimo druge europske zemlje, ali ostanimo na ovome našem području, je li vas strah da je praktički smo ostali, sad više ni rukomet nije u odnosu na Sloveniju toliko dominantan, kao što nekad bio muški, o muškom govorimo, ostao samo nogomet na neki način, ta perjanica ovih prostora gdje Hrvatska je dominanta. Je li naš sport ide nekom slozom plutanjem? Pa, sport je preslika društva, to uvijek znamo. Naša ekonomija je takva kakva je. I nemojmo se zavaravati da bez ulaganja možete nešto ostvariti. Svi ovi kojima ste pričali ulažu strašno puno. Slovenija ulaže strašno puno. Slovenija je, recimo, evo te, samo da se ja ograničim na rukomet, Gorenje je jedno od glavnih sponzora, ne samo reprezentacije, nego čak i u evropskim uvjetima, na europskom prvenstvu će biti sponzor. Znači, ljudi su prepoznali situaciju u kojoj je
sport i sport i biznis i promocija države. Sve tri. Kod nas, opet govorimo, nemamo sustava. Zaboravili ste spomenuti Mađarsku, koji je najeklatantniji primjer. Da, znači, jasno. To je ono, to je ono na, da se ne trebamo puno zavaravati, jednostavno, i to je ono što po meni mi trebamo napraviti. Bez puno papirologije, 72 čitanja i primjedaba i ovih i onih, Mađari su odlučili da su njihovi sportovi od nacionalnog interesa, sportovi sa loptom, jer ti sportovi privlače najviše populacije koje se time bave. Broj 1. Broj 2. Drugi sportovi od nacionalnog interesa su sportovi koji su s najvišim brojem olimpijskih medalja. I tu su uključili atletiku, tu su uključili plivanje, uključili su i ovaj kanu kajak. Aha. I to je to. I gimnastika, i to je to. Dogod mi disperziramo novce na sve moguće strane, uz dužno poštovanje svima, jer svako koji se bavi sportom danas zbilja mu treba skinuti kapu. Međutim, bez toga da usmjerimo, da znamo koji su nam od interesa, koji su nam vrhunski sportovi, a koji su sportovi, nazovimo, amaterizma i rekreacije, teško će biti dalje. Evo ga, nakon jednog izvjesnog perioda, ipak smo čuli, dobili smo pravi odgovor od osobe koja puno toga baštani, dobroga, kad govorimo o iskustvu, iako rukometa, ali govorimo sada i životnoga. Evo, možda prijedlog na neki način našim čelnim ljudima, kako saveza, tako i odbora krovne hrvatske sportske institucije, da se konačno, evo, odredi, neka to bude kriterij po kojemu će se ulagati u sport. Naravno, iza svega toga mora stajati i država i politika, jer bez jedno bez druga ne ide. Pa evo, čuli ste sada Nenada Šoštarića. Razmislite o svemu tome, nemojte dozvoliti da nam sport malo klizne koju stepenicu još niže u odnosu na prijašnje godine. Izborniče, hvala lijepa na ovim minutama. Dali smo evo sad ovo što kažemo uvijek, vjetar u leđa. Nadamo se da se vidimo 2018. godine u Francuskoj. Morat ćemo pripremiti ove novčiće, smještaj i tako dalje, ali sa zadovoljstvom ćemo pratiti našu reprezentaciju. Hvala vam puno što ste me pozvali. Ja zaista vjerujem u ove djevojke i uz moje suradnike, vjerujem u ono što radim i mislim da će biti dobro. Samo ono što trebamo staviti glave svi skupa, ja bih molio koliko god to moguće, koliko god to možemo, što malo manje tog hrvatskog jala, jer ovo je reprezentacija Hrvatske i ovo je nešto što nam treba apsolutnu podršku svih. U interesu svih nas koji se bavimo sportom i rukometom, u interesu doslovce svih koji se i oko toga je da napravimo što bolje rezultate, jer mi ne zastupamo ni sebe, ni svoj grad, nego svoju državu. I ono što sam uvijek napomenuo, igranje u reprezentaciji je najviše što jedan sportaš može doživjeti, a igranje na velikim takmičenjima, dao Bog, i olimpijskim igrama, vidi vrhunac karijere. Bio ovo Nenad Šoštarić, izbornik, novi izbornik hrvatske ženske rukometne reprezentacije. Puno sreće želimo našim rukometašicama u kvalifikacijama koje, podsjećamo, kreću u tjednu koji je pred nama. Švicarska doma, Sutinska Vrela srijeda, nakon toga odlazak u Ukrajinu koja će biti vrlo inteligentna utakmica. Pratit ćemo naravno našu reprezentaciju, a mi u Sportu nedjeljom nastavljamo dalje.